80 godina postojanja i kontinuiranog izloženja, velika obljetnica za Glas Istre, dnevne novine s kojima velik broj Istrijana započinje svoj dan uz jutarnju kavu. A upravo je na današnji dan 18. kolovoza 1943. godine, kada je Istra još bila pod okupacijom, izašao prvi broj Glasa Istre, koji je imao na naslovnici Istru u obliku srca. Povodom obilježavanja velikog jubileja, u redakciji Glasa Istre, koja se odnedavno nalazi u Roza zgradi u Puli, upriličeno je prigodno obilježavanje velikog jubileja uz rezanje torte i šampanjac. Tom prilikom okupljenima se obratila predsjednica uprave Novog lista, nakon što je prije mjesec i pol Glas Istre, nakon turbulentnog razdoblja i pitanja opstanka, pripojen Riječkom dnevniku. Mi kao novinska kuća Novi list, osim što smo najstarija novina, ne samo u Hrvatskoj nego i šire, slavili smo svojih 120 godina, tako da nam je velika čast što smo postali jedna velika grupacija sa tri brenda, odnosno tri novine, Zadarski list, Novi list, Glas Istre, i mislimo da kao jedna velika grupacija možemo se jako dobro pozicionirati na tržištu, da imamo svoje stalne čitatelje i da možemo samo jačati i širiti svoj utjecaj od Savudrije dole do Šibenika, što smo i do sada. I mislim da nam očekuje jako puno rada, jako puno truda, ali ja mislim da uz rad, uz trud i uz jako dobar posao mi možemo opstati i imati jako dobre rezultate. A kada je riječ o kreiranju buduće uređivačke politike Glasa Istre, vršitelj dužnosti glavnog urednika Ivica Tomić ističe. Sve ono što je krasilo Glas Istre, regija, to će i dalje ostati. Samo još jače i još kvalitetnije, jer ti ljudi koji sad rade moći će se više usredotočiti prema regiji Rovinju, Poreču, Pazinu, plus ovih 6 do 8 stranica o kojem oni neće morati razmišljati, u smislu jer će to njih puniti ovi najbolji novinari, jer mi, kao što znate, u Zagrebu imamo redakciju od 14 ljudi koji to rade možda najbolje u Hrvatskoj, ne možda, nego podaci koji se mogu provjeriti. Novinarka Vanesa Begić u Glas Istre stigla je kao mlada studentica prije 29 godina. Danas prati izbivanja i teme na kulturnoj sceni Istre. Tih 80 godina je praznik i za sve urednike, bivše urednike, svako ko je dao svoj pečat u svemu tome, od grafičara, informatičara i svih onih koji su kroz godine to oblikovali. I sjećam se uvijek pjesme pjesnikinje iz Rovinjštine Marije Sošić, koja je napisala za naš žurnal kako ga je kao djevojčica praktički ukrala da bi ga pročitala i od tada ga je kupovala svaki dan. Proslavu velikog jubileja svojim su prisustvom uveličali istarski župani i pulski gradonačelnik, koji su istaknuli važnost i ulogu Glasa Istre u svakodnevnom informiranju javnosti na poluotoku. Mislim da ova novina upravo oslikava i tijek života u našoj Istri. Znamo svi skupa da je osnovana u doba NOB-a, da je uvijek baštinjela naše istarske antifašističke multikulturalne vrijednosti, konvivence, suživota, zajedništva. I mislim da jedna velika vrijednost što je dobar dio novina i digitaliziran, tako da se može ići u arhivu i pretražiti nešto iz naše prošlosti. Znamo svi skupa koliko je bitna uloga medija danas, da je to jedan odgovoran posao. Danas u svijetu, pa tako i kod nas, postoji jako puno informacija, ali nažalost i dezinformacija, i svaki novinar koji želi biti odgovoran i objektivan, mislim da prije nego što se nešto objavi, to treba i provjeriti. U svakom slučaju, obzirom da je to dio istarskog identiteta, dio naše tradicije, svakodnevnice, ja doista želim puno uspjeha u daljem radu, kako bi opstao, kako bi napredovao i kako bi Istra dalje imala svoj žurnal. Ja želim Glasu Istre puno godina, želim kao i svakom mediju da objektivno pristupaju svakoj temi. Ono što sam rekao danas, da su upravo te gradske priče o svakodnevnom čovjeku u našem gradu, u Istri, zapravo najvažnije. One su te koje pronose ono što naši vrijedni ljudi rade. Ja to želim Glasu Istre, želim da se vrate na stare staze, želim ljudima da ustraju, da vrijedno rade u onoj upravi, da sačuva radna mjesta i da na takav način zapravo produlje život svojih godina. I novinarstvo danas nije lako, medijima nije lako, posebice to tiskanom dijelu. A i mediji kao mediji, novinari, to je poziv, to je jedan težak posao.
Ja im zaista želim da u tome budu uporni, da budu konstruktivni i objektivni, a da politika niti jedan način ne utječe na rad medija, tako ni Glasa Istre, i vjerujem da je to jedan dobar put. Trenutno je u Glasu Istre zaposleno 26 djelatnika, među kojima ima i mladih te iskusnih novinara i novinarki. Nova uprava poručila je da očekuje dobre rezultate i zadovoljne ljude, što im i mi želimo. Trinaesto izdanje festivala komorne glazbe Poluotok radosti u organizaciji Istarske glazbene scene mladih, Arheološkog muzeja Istre i uz podršku turističke zajednice grada Pule održava se od 19. do 26. kolovoza u dvorani na drugom katu Arheološkog muzeja Istre. Ovogodišnji festival pulskoj će publici donijeti svježinu 4 sjajna izvođača. Ove godine imamo 4 koncerta na rasporedu i to su 4 solistička recitala stvarno izvrsnih glazbenika koji će se evo neki po prvi put predstaviti u našem gradu i gostima grada, a neke evo već smo imali prilike čuti. Ivanović Ocvirk pobrojala nam je koncerte koji nas očekuju. Redom to su 19. kolovoza, mladi čembalist i ne samo čembalist, već i dirigent i osnivač i pokretač mnogih komornih ansambala koji nam dolazi iz Zagreba, iz jedne glazbene obitelji, to je Franjo Bilić. On će dakle na čembalu izvesti jedan repertoar koji je posvetio, zapravo koji je inspiriran time da je čembalo kao instrument od uvijek imao naručitelje žene kao izvođačice, a završit će i ženama skladateljicama. 21. kolovoza na redu je prvi od 2 pijanistička recitala. Prvi je talijanski pijanist Andrea Trovato, Steinwayev umjetnik raznovrsnih glazbenih interesa, djeluje kao komorni glazbenik, solist, orguljaš te profesor. Pulskoj se publici predstavlja prvi put programom odabranih dijela pijanističke literature. Potom ćemo 24. kolovoza slušati pijanista Marijana Đuzela. Jedan od pijanista, hrvatskih pijanista mlađe generacije koji stvarno svojom promišljenošću, svojom umjetničkom vizijom, moram reći, stvara jedno izuzetno napeto umjetničko ozračje kojim vrlo vidi se ozbiljno i predano on pristupa tom izvođenju i odabiru repertoara, tako da će se na njegovom programu naći stvarno oni neke od najtežih i najdubljih stranica klavirske literature. Na kraju 26. kolovoza na rasporedu je gitaristički recital Petra Čulića, višestruko nagrađivanog glazbenika koji uz koncertnu djelatnost predaje na Umjetničkoj akademiji u Osijeku. Moram reći da isto tako jedan od mlađe generacije izvanrednih glazbenika koji svojom jednom energijom i prisutnošću na koncertnim podijima stvarno doprinosi umjetnosti u našoj zemlji. Ono što evo je palo na pamet kad sam tako slagala taj program, kako imamo, počinjemo čembalom, završavamo gitarom, to su... možda malo evo je poezije u svemu tome, u toj najavi. Veliki Tonko Marojević je napisao neke stihove koje kažu tijelo žene s vratom gitare i nogama čembala odjekuje u predvečerje. Svi koncerti koje smo najavili započinju u 21 sat, a ulaz je slobodan. Bio ovo samo dio ugođaja sa koncerta vodeće slovenske pjevačice Tanje Žagar, koji ovo nije bio prvi nastup u Fažani. Evo što nam je Tanja rekla neposredno prije izlaska na binu. Ja sam sad već treći put tu kod vas u Fažani i ove godine bit će još bolje. Kod nas kažemo uživajte sa mnom i volite da žagate sa mnom,
još dugo, dugo, dugo. Volite se i pet pusa od mene. Vaša Tanja Žagar. I doista brojna publika, među kojom je bio najveći broj slovenskih gostiju koji se odmaraju u Fažani i okolnim mjestima, uživala je pjevajući i plešući s Tanjom. Nastupam puno u Sloveniji kod nas, imam i koncerte i nastupe takve onakve, sad i snimam nove pjesme za novu ploču, tako da imam, puno se radi, evo, naši obožavatelji iz Slovenije, non stop puno radi. U Hrvatskoj još ćete negdje nastupati, osim u Fažani? Ja sam nastupala i 4-5 godina na Pašmanu, pa u Biogradu na moru, nadam se da ću imat možda sljedeće godine jednu veliku turneju po Hrvatskoj. Zašto da ne? Za sve naše slovenske goste i za sve strance. Tanja Žagar, čija uspješna karijera traje već više od 25 godina, hrvatskoj publici postala je poznatija kada je prije 3 godine sa splitskom klapom Šufi snimila singl Za cijeli život, koji je postao hit. Večeras klapa Šufi nije sa mnom, ali možda neki drugi put, nikad se ne zna. Pa da dođemo sklapo Šufit ovdje u Fažanu napraviti zajednički koncert, zašto da ne? Od hrvatskih pjesama na Tanjinom repertoaru našla se i ona najpoznatija kada su u pitanju fešte, kao što je ova koju je ona priredila na Fažanskoj rivi. Tanja nam je otkrila i da se često ljeti odmara u Fažani, a trenutno snima nove pjesme i priprema novi album.